A nama se već u studiju pridružio Tomislav Masten, direktor vodoopskrbe i odvodnje Zagrebačke županije. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, već smo u laganom razgovoru. Što ćemo vas pitati? Dakle, riječ je o projektu vrijednom 700 milijuna kuna koji ste dobili iz Europske unije. Dakle, sredstva koja ćete iskoristiti za točno što? Prije svega, dobro jutro i vama i slušateljima. Sam projekt regionalni vodoopskrbni sustav Zagreb-Istok težak je 707 milijuna bez PDV-a. A zapravo se odnosi na izgradnju i rekonstrukciju vodoopskrbne mreže čitavog istočnog dijela Zagrebačke županije. Znači, tu govorimo o gradovima Vrbovec, Dugo Selo, Ivanić Grad i Zelina i 10 okolnih općina. Rekonstruiramo cirka oko 100 km postojeće vodovodne mreže koja je u derutnom stanju i ne zadovoljava potrebe današnje vodoopskrbe i gradimo 330 km potpuno nove mreže za neka naselja koja evo danas u 21. stoljeću nemaju zapravo ni metra javnog vodovoda. U sklopu projekta radi se i novo vodocrpilište nakon XY godina na ovom području Zagreba i uže okolice. Znači, radimo na Kosnici novo vodocrpilište. Sama petlja Kosnica vam je to. I ono će imati kapacitet 450 litra u sekundi za ovaj prvi dio projekta koji nam je, eto, koji zadovoljava ovo što nama treba da bismo ovaj dio opskrbili vodoopskrbom na čitavog istoka. Na samom području istoka Zagrebačke županije koju sam spomenuo, mi zapravo nemamo adekvatnih vodozahvata koji mogu opskrbiti to područje pitkom vodom, pa zato idemo na područje grada Velike Gorice i onda vučemo tu vodu magistralnim cjevovodima na ovaj dio koji sam spomenuo. Naravno, to se skupa jako puno košta i čekali smo da riješimo pitanje financiranja. Ukazala nam se Europska unija i hvala dragom Bogu da je tako. I evo, rješavamo sada neke probleme koji su zapravo prve vizije rješenja tih problema su bile još 70. godina prošlog stoljeća. Da, da. Čekaj, ako sam dobro razumio, iz Velike Gorice trenutačno voda ide za istočni dio Zagrebačke županije. Ne, trenutno istočni dio Zagrebačke županije ima dva manja vodozahvata kojima se opskrbljava, možda 20%. Ostalo, mi danas kupujemo vodu od grada Zagreba, odnosno od vodoopskrbe odvodnje grada Zagreba. Sada gradimo na području Velike Gorice potpuno svoje vodocrpilište gdje ćemo tu vodu transferirati na istok Zagrebačke županije, na neki način rasteretiti sustav grada Zagreba, ali više nećemo od njih uzimati vodu nego ćemo koristiti svoje resurse i riješit ćemo pitanje dostatnih količina pitke vode potpuno ispravne za čitavo područje istoka Zagrebačke županije, što za fizičke osobe, što za gospodarstvo. Projekt je velik, projekt je skup i ima kao i svi takvi projekti nekoliko faza. S čim ste već gotovi, a što sad trenutno radite? Pa sam projekt nije stvar u fazama, stvar je u tome da je projekt podijeljen na dijelove, jer su ti sustavi se razvijali kroz zadnjih 70-ak godina kao samostalni sustavi i tako su i koncipirani. Znači, za područje Ivanić grada, općina Kloštar i Križ koje se vežu na Ivanić, već radimo rekonstrukciju 47 km vodoopskrbne mreže. Oni su u tijeku, od ljeta su u tijeku tamo radovi. Dugo Selo sa okolnim općinama smo započeli negdje u 9. mjesecu, kraj 9. početku 10. Zelinu bi započeli ovih dana, ali vremenski uvjeti su takvi kakvi jesu, pa eto, ugovor je potpisan, očekuje se početak rada ovih dana. Što se tiče područja Vrbovca, tu smo još u fazi javne nabave, ali eto, vjerujem da će to vrlo skoro biti gotovo. Samo crpilište također u fazi potpisa ugovora i taj osnovni kostur cjevovoda koji bi trebao vući tu vodu na istok, ona mi naravno u fazi žalbe po dobrom starom hrvatskom običaju i zakonu javne nabave. Govorimo o izvođaču, dakle, koji se žali. Naravno, izaberete izvođača, drugi se žali i tako to traje do beskonačnosti, ali ajde, nakon 6-8 mjeseci to riješi. Spomenuli ste i nova domaćinstva koja će konačno dobiti vodu. Koliko domaćinstava riječ? Ovdje uspjeli smo kroz čitav projekt provući 9000 novih priključaka koje će se također financirati iz većim dijelom iz Fonda Europske unije, dijelom iz nacionalne komponente, što znači da naše konačne korisnike, stanovnike, to neće koštati ništa. Ono što danas zovemo cijena priključka, to za njih neće postojati. Mi ulazimo sa tih, u 9000 domaćinstva ulazimo u njihove, znači, parcele, radimo im vodomjerno okno, vodomjer, sve to ide na račun ovoga projekta. 9000 domaćinstva. 9000. Znači, zvuči gotovo nevjerojatno da 9000 domaćinstva trenutačno nema vodu, tekuću. Pa ima, postoji puno više od tih 9000, ali ok, mi ovime se penjemo, recimo, sam projekt predviđa da se popenjemo na preko 90% opskrbljenosti na istoku.
recimo za čitavo područje Vrbovca sa tim okolnim općinama je predviđeno 5000 novih priključaka da se spoje. Danas na tom području imamo, mi kao firma imamo cirka oko 4000 korisnika, tako da mogu komparirati to. Ivanić Grad i Dugo Selo, oni su dobro opskrbljeni, međutim vodoopskrbna mreža je u dosta derutnom stanju s obzirom da je građena od 50-60 kazne koji godina na ovamo. Tako da tu radimo po 1000 novih priključaka da zaokružimo potpuno i u Zelini smo sa nekakvih 1500 cirka, sad ovo sve uzmite 100 gore, 100 dole, priključaka kojima zapravo pokrivamo to područje, što Zeline, što Bedenice, općine Bedenica koja je pokraj i gdje dižemo također tu pokrivenost vodoopskrbnu mrežu na jednu višu razinu. S obzirom na to derutno stanje postojeće mreže, kakva je kvaliteta vode? Pa kvaliteta vode je potpuno ispravna na čitavom području. Nećete naći direktora vodoopskrbnog poduzeća koji će drugo reći. Ali ne, mi stvarno radimo na tjednoj bazi analize, svaki tjedan po nekoliko puta se rade analize, pogotovo po javnim objektima, tako da sama kvaliteta vodoopskrbe nije upitna. Naravno da ona može biti bolja u onom momentu kada i mi budemo imali mrežu puno, da kažem, solidnijem stanju nego što je na danas. Ono što mi možemo, bez obzira na stanje kako je, se možemo pohvaliti danas za hrvatske uvjete, imamo dosta niske gubitke, sad ovo dosta niske uzmite opet sa rezervom, čim i danas imamo gubitke cirka oko 30% godišnje, dok da sad ne govorim o drugim javnim isporučiteljima gdje se ti gubici penju od 50 do 100% faktički u mnogim javnim isporučiteljima i bez obzira na to što nam pojedini dijelovi mreže jesu stari, ali relativno je to u pristojnom stanju da možemo održavati dok se cijeli ovaj sustav novi ne sagradi i dok ne napravimo, dok ga ne dignemo na jednu razinu kako bi htjeli da on danas funkcionira. Više gledamo sad, više se ne trudimo biti u nekim hrvatskim standardima, pokušavamo se ipak dignuti na jednu europsku razinu, da se radi o europskim sredstvima u krajnjoj liniji. Rekli ste i izgradnja novog vodocrpilišta u Kosnici, je li tako, za taj se izvor znalo od prije? Pa prvo, ja prema onim informacijama koje imam, prve prostorne planove je to vodocrpilište ucrtano 70. godina prošlog stoljeća i zapravo to je područje Kosnice i Črnkovca koje je najveći rezerva pitke vode, ne samo za ovo naše područje, nego za čitav grad Zagreb. Znači, potencijalno na tom području pretpostavlja se, što su pokazala istraživanja, da bi se moglo dobiti oko 4 do 5000 litara vode u sekundi, gdje bi zapravo čitav Zagreb se mogao opskrbljivati od tog područja, ukoliko dođe do zagađenja svih ostalih crpilišta, što naravno da vjerujemo da neće doći. Međutim, mi ga sad aktiviramo u ovoj prvoj fazi, gdje radimo onaj dio koji je nama potreban za naše potrebe, gdje imamo i ono što nam treba i za budući razvoj i potencijalnu rezervu ako dođe do nekakvih poremećaja u sustavu, ne samo za nas, nego i naravno za susjedne isporučitelje vodnih usluga ukoliko im bude potrebna ta pomoć. Samo crpilište je tamo već predviđeno prije 50 godina, međutim ono što se dogodilo prije 20-30 godina na tom području, to je užasna devastacija, gdje je ilegalnim šljunčarenjem zapravo prva zona zaštite bila u potpunosti devastirana. Mi kada smo otkupljivali tamo zemlju, smo zapravo dobili devastirane šljunčare, ilegalne, koje smo onda morali sanirati, zatvarati, ograđivati, staviti to pod nekakvu zaštitu i tako dalje. Znači, ekološki još uvijek kao nacija baš nismo pretjerano svjesni što znači imati takve resurse pitke vode u neposrednoj blizini tako velikog grada kao što je Zagreb. Doveli smo sad to u nekakav koliko toliko red, sad ćemo sa ovim projektom sagraditi tamo dio crpilišta, već sagrađen, bunari su izbušeni, ograda je, terenska dio ograda postavljena, sad ćemo napraviti ovaj strojarski dio i cijelo crpilište organizirati, a u tom momentu dolazi tamo i naša što čuvarska, što tehnička služba koja će upravljati cijelim sustavom, tako da i potencijalna nekakva buduća devastacija više neće biti moguća na tom području. I kad će cijela priča biti završena, kad će se svi priključiti i imati vodu? Pa mi očekujemo da sam projekt bude gotov u roku sljedećih oko 3,5 godine. Znači, trebali bi završiti definitivno do kraja 2023. bi to trebalo biti gotovo da upadnemo u ovo programsko razdoblje do 20. plus 3 godine, da to bude u potpunosti završeno, da budu izdane uporabne dozvole. Naravno, kako će se objekt graditi, mi ćemo sukcesivno te objekte puštati u pogon, spajati ljude, to će sve ići zajedno jedno s drugim, međutim da sve skupa bude gotovo, budu izdane uporabne dozvole i sve to skupa završeno,
Ja vjerujem da smo do kraja 2023. gotovi sa tim. Onda se vidimo krajem 2023. I pretpostavljam da paralelno radite i za zapadni dio županije na planovima. Zapadni dio županije vam nije u našoj ingerenciji. Mi pokrivamo samo istok, zapad ima, znači, područje Zaprešića, Samobora, Jaske i Velike Gorice. Rade posebne firme. Uh-huh. Tako da, ali koliko znam, kolege rade isto intenzivno na ovakvim projektima. Doduše, više se radi o odvodnji nego o vodovodu. Velika Gorica ima projekt vodovoda u realizaciji, Zaprešić je vrlo blizu, on raspisuje natječaj ovih dana koliko znam, Jaska ima projekt u realizaciji, jedino kod Tukaska tu je Samobor je tu dosta loše, on zapravo nije uhvatio, ajde da kažem, ove morat ćemo nekoga na red pozvati Samobora da nam dođe u studiju i reći što u čemu je problem. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala. I vidimo se 2023. kad ste gotovi. Hvala vam na pozivu.